Koliko često uberete salatu i vidite unutra puno puževa golača? Puževi su česta pojava u vrtovima i njihov dolazak može značiti nevolju za biljke i usjeve. Prekomjerno konzumiranje lišća, stabljika i plodova od strane puževa može ozbiljno narušiti zdravlje biljaka i smanjiti prinos. Za suzbijanje puževa u vodu dodajte talog od kave. Visok sadržaj kofeina i intenzivan miris kave djeluju kao prirodni repelent za puževe i insekte. Osim što odbija štetočine, tekstura taloga može stvoriti prepreku koja ometa kretanje puževa i sprječava ih da se penju na biljke. Zatim umiješajte 1 žlicu češnjaka u prahu u smjesu. Češnjak, poznat po svom intenzivnom mirisu i bogatom sastavu alicina i sumpora, djeluje kao prirodni repelent za puževe i insekte. Temeljito promiješajte sve sastojke i ostavite ih da odstoje u vodi nekoliko sati. Nakon toga procijedite smjesu i razredite ju sa 3 ili više litara vode. Podijelite ovaj savjet sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno. Pozdrav!